Hvala Isus i Marija, poštovani gledatelji. Nastavljamo naš ciklus emisija o obitelji s obitelji. Danas ćemo razgovarati s jednim mladim bračnim parom, Matejom i Antom Jukić. Razgovarat ćemo o njihovom životu, poteškoćama u osnivanju obitelji i o njihovoj posebnoj obitelji. Matej i Anto, hvala što ste nas primili u svoj dom. Uvijek ste dobrodošli. Evo za početak nam recite kako ste se upoznali. Upoznali smo se na jednom od susreta Franjevačke mladeži. Bilo je to onako zanimljivo meni jer sam, kad sam ju vidio, osjetio neku privrženost, neku pripadnost toj osobi i od tu je sve onako krenulo u smjeru mog osvajanja ove ljepotice. Bili ste mladi par. Recite, kako ste se odlučili na brak? Kako je reagirala vaš obitelj, prijatelji? Pa bili smo u vezi otprilike godinu dana prije nego što smo se zaručili. I sjećam se da sam taj tjedan kad sam diplomirala pronašla posao i za par dana sam se udavala, tako da sam nekako sve riješila u roku 10 dana. Bilo je dosta izazovno, taj period je bio onako, sve se nekako brzo odvijalo, ali kad si u srcu siguran i kad znaš da ideš s pravom osobom u pravom smjeru, onda je sve nekako lakše. Naša obitelj nam je uvijek bila podrška i njegova i moja, tako da tu nismo imali nikakvih poteškoća. Kako ste nastavili rast vjere u braku koji traje već 7 godina? Pa nastavili smo ga sakramentalnim životom, redovitim odlascima na svetu misu, na svetu ispovijed, zajedničkom molitvom, zajedničkom podrškom jednom drugome i onako to je najvažnije ono kako možemo krenuti i puno je lakše kad smo oboje u tome, kad smo zajedno, jedno drugo potičemo i tako evo u sve poteškoće i sve radosti uvijek smo bili zajedno. Vi ste se suočili s jednom situacijom s kojom se danas susreću mnogi bračni parovi, a ta je da se u prvim godinama svoga braka ste teže mogli ostvariti kao roditelji. Možete li našim gledateljima ukratko ispričati o čemu je riječ? Tako je. Mi smo naravno bili od početka otvoreni životu, kao što smo još uvijek. I naravno da svaki mladi bračni par u tim prvim mjesecima braka ima neke svoje, ja bih rekla, planove kako će naš život izgledati, u kojem smjeru bi trebao ići. Ali nekako je Bog to u našem slučaju zamislio malo drugačije i mi smo mu na tome zaista zahvalni jer nas je upravo evo, kroz tu teškoću i taj izazov nekako vodio kroz sve ove godine da gradimo naš karakter, da se mi mijenjamo kao osobe, da se puno bolje i puno dublje upoznajemo kako sami sebe, tako i mi međusobno i da produbljujemo svoju vjeru na neki način na koji to do tada nismo radili. Ono što je bilo najteže je zapravo bilo prepuštanje Božoj volji. Sve drugo nekako čovjek uspije iz dana u dan zajedničkim snagama i molitvom riješiti, ali onako u srcu prihvatiti da Bog određuje što će biti, kada će biti, kako će biti. Možda se čini logično i lako, ali nije to baš uvijek tako. Ali evo, dan po dan, godina po godina i mislim da smo na dobrom putu da zapravo volimo tu Božju volju, da se nekako u nju zaljubljujemo iz dana u dan. Što vam je tada bilo na srcu? Je li to na neki način utjecalo na vaš odnos i kako? O srcu mi je najviše bilo tada, a i sada evo da Matea bude dobro, da njoj bude dobro, da ne mora trpiti tolike bolove tako često i to mi je bilo na prvom mjestu, a sad, kao što je ona rekla, ja sam nekako lakše prihvaćao tu Božju volju. Znao sam od početka da će biti, da će se dogoditi nešto, ali nekako je bilo pitanje vremena i naše strpljivosti, naše izgradnje, da se izgrađujemo kroz
teške trenutke, kroz trenutke kušnji. Jednostavno smo se izgrađivali i rasli i u vjeri i u ljubavi jedno prema drugome, a evo i u blagoslovima koje smo dobivali, u svim milostima koje smo kroz sve to dobivali, smo jednostavno rasli u vjeri i produbljivali tu svoju duhovnost. Koju su ulogu pritom imali vaša rodbina, prijatelji i možda duhovnici? Jeste li naišli na podršku i razumijevanje ili pak predrasude ili gotovo praznovjerna rješenja? Pa mi smo nekako uvijek bili okruženi kvalitetnim prijateljima i takve smo ljude i nekako birali kroz život da nam budu blizu i da njima darujemo i svoje vrijeme i povjerenje. Tako da neku našu intimu smo uvijek voljeli podijeliti s onim ljudima za koje smo znali da će nas zaista razumjeti, da će moliti zajedno s nama i da će nam biti podrška. Isto je tako bilo i sa članovima naših obitelji. Naravno, nekako se kroz određeni period kristaliziraju i ljudi koji ne mogu to baš shvatiti jer ne prolaze takvu situaciju, pa onda dobivate razno razne savjete, ja vjerujem dobro namjerne, iako te nekad znaju pogoditi jer si svjestan da si već sve to napravio i da nije u tome stvar, da Bog nije ono neki automat u kojeg ćeš ubaciti novčić i napraviti nešto, a on će ti dati tu tvoju želju. Mislim da kod njega stvari malo drugačije funkcioniraju i mi smo se stvarno u to uvjeravali kroz cijeli ovaj period. Dobivali smo savjete poput probajte otići u Međugorje na ovo hodočašće, na ono hodočašće i vidjet ćete, sve će se to riješiti, ali mi smo se zapravo nekako uvijek u srcu pitali što će se točno riješiti, jer dijete nije rješenje za neki naš problem i nije rješenje da bismo mi sad postali odjednom obitelj ili bili dobra obitelj, potpuna obitelj ili tako nešto. To bi nam zapravo uvijek nekako dodatno povrijedilo, jer se osjećaš kao da si ti nepotpun. A znaš da nisi i da si možda i potpuniji od nekih obitelji koji imaju puno djece. I to je, ja mislim, nešto s čim se parovi koji možda prolaze situaciju kakvu mi prolazimo ne bi nikada trebali uspoređivati s drugima, jer ti zaista nikad ne znaš što se krije unutar nečije kuće i nečijeg doma. Sigurno da taj izazov ili situacija s kojom ste se suočili nije bilo lako prihvatiti, barem iz početka, ali jeste li pritom otkrili neku vrstu blagoslova koja vas nuka na veće predanje Bogu ili svojem bračnom partneru? Jeste li otkrili nove načine duhovnosti ili možda bolje upoznali sebe i partnera? Pa ja mislim da upravo to što smo prolazili je nas osobno izgrađivalo i da je to dovelo do toga da budemo nekako zreliji i da dublje razumijemo svoju vjeru, da dublje razumijemo ono što je zapravo najvažnije u jednom životu jednog katolika, jedne obitelji. Tako da svakako smo produbili tu našu duhovnost. Evo, zahvalni smo za sve što nam se dogodilo i stvarno ne bi mijenjali za ništa. Jer sve je onako kako Bog želi. Sve se dogodi kako Bog želi. Tako nam je i ovo na srcu. I to je naš put koji nas izgrađuje, za koji smo zahvalni. Vi ste kasnije pokrenuli grupu podrške Moj brak je plodan. O čemu se radi? Tako je, to je grupa podrške za katoličke supružnike koji mole za potomstvo. Tu grupu smo nekako osnovali u trenutku kada sam ja osjetila da je svima nama potreban jedan takav vid podrške, a nisam ga baš pronalazila u pastoralu crkve. Imate razno razne grupe podrške, ali oni zagovaraju neke metode i neke stvari za koje mi nismo bili. Tako da smo tražili parove koji će razumjeti i ovakav put i ovakav način nošenja sa tom situacijom. Javila sam se pateru Marku Glogoviću, on je obje ručke prihvatio tu ideju da bude duhovnik naše grupe i nekako nam je dao upute
po kojima ćemo dalje onda raditi i nastaviti zapravo tu molitvenu zajednicu. Ta grupa podrške sada postoji otprilike 3 godine. Kroz nju je prošlo, ja mislim, više od 200-tinjak parova. Iz nje je nastala još jedna lijepa i važna grupa Josipove, gdje su parovi koji su se odlučili na posvajanje djece. Naravno, mnogi naši parovi su i ostvarili trudnoće, izašli iz grupe. Mi se uvijek šalimo kako je cilj ove grupe da svi izađu iz nje, pa je po tome onako malo posebna. Ali ja bih rekla da najveći plodovi te grupe i tih druženja su zapravo prijateljstva koja su nastala. Sa nekim ljudima smo zaista postali vrlo bliski prijatelji i družimo se sve ove godine. Nedavno smo i postali krsni kumovi jednom posvojenom dječaku para iz naše grupe. Tako da su sve to ogromni blagoslovi i plodovi. Gledajući nekako te supružnike koji su na prvi susret došli snuždeni, tužni i nekako tražeći smisa u svojoj patnji, vidite ih nakon 2-3 godine kako su radosni i žive taj svoj poziv. I mislim da je to puno veći plod od onog kojeg možda ljudi sa strane gledaju i očekuju. Spomenuli ste prijateljstvo. Što za vas znači prijateljstvo s drugim obiteljima? Prijateljstvo nam jako puno znači jer smo u ovoj našoj grupi podrške upoznali jako drage i dobre ljude s kojima smo postavili jako povezani prijatelji, kao što je Matea i napomenula malo prije. Znači, jedni s drugima smo se povezali u toj našoj intimi, u onome u čemu nismo bili bliski s ljudima koji nisu prolazili iste situacije kao mi. Tako da nas je to nekako povezalo u toj intimi i nastavili smo druženja i privatno kao i sa svim ostalim prijateljima. Išli smo na zajednička putovanja, na ljetovanja. Družili se doma, evo sad pogotovo kad nismo mogli toliko putovati, kad se nije moglo izlaziti van, pa smo doma više išli jedni kod drugih i stvarno se onako izgradilo puno toga što se tiče prijateljstva. Tako je, da, naš dom je nekako uvijek otvoren za naše prijatelje, oni to jako dobro znaju. Jednom smo se šalili da kao da smo na željezničkom kolodvoru, imamo osjećaj da stalno netko prolazi, dolazi, netko novi, netko stari, i to je onako nama jako drago. Zapravo volimo biti dobri domaćini, volimo da se ljudi osjećaju kod nas kao da su kod kuće i volimo i primati takvu povratnu informaciju od njih. Mislim da nekako u današnje vrijeme je jako važno imati dobre i kvalitetne prijatelje, ljudi na koje se možeš osloniti. I mi smo otvoreni uvijek za drugačije ljude i za one koji imaju svoju posebnu priču i svoje posebne obitelji. Mislimo da je upravo to poanta, prihvaćati različitost, imati razumijevanja i biti tu onoliko koliko ti možeš. Čini li crkva u svojem pastoralu dovoljno za brak i obitelj da se one mogu nositi s raznim teškoćama i izazovima? Mislim da crkva čini onoliko koliko može. Sad čini dosta, po mom mišljenju. Evo uzet ću primjer patera Marka Glogovića, koji je i duhovnik naše molitvene zajednice. On organizira 3-4 puta godišnje duhovne obnove za parove koji mole za potomstvo. To je jedan od primjera. Sad ima i dosta drugih koji trenutno se ne mogu sad sjetiti, ali vjerujem da se radiš sve više i više na tom pitanju i bilo bi dobro da se i više priča. I evo, zahvaljujemo i vama na ovoj emisiji i što ovo radite i što se priča o tome. Tako da mislim da se radi sve više i više. Jeste vi u početku znali kome se možete obratiti ili ste sami uspjeli pronaći putem društvenih mreža ili kako? Ja sam tražila na društvenim mrežama, općenito na internetu, neku informaciju postoji li neki takav vid pastorala. Jedino na što sam zapravo naišla su bili vikendi Srca Marijina. To su te duhovne obnove koje je pater Marko
organizira i tako sam se direktno i njemu javila i on je zapravo rekao da već godinama čeka nekoga tko bi pokrenuo takvu neku grupu jer mu stvarno treba neki laik koji će to sve i voditi, a tko razumije problematiku. Tako da je stvarno bio jako sretan kada smo to sve pokrenuli. I puno puta smo i s njim razgovarali i on sam kaže kako je jako važno danas posvijestiti ljudima važnost obitelji od onog samog početka te borbe za nerođene, po čemu je on jako poznat i po tom svom djelovanju na tom polju, ali i općenito obitelji koje su drugačije. Mi često znamo čuti kako se u našim crkvama pohvaljuju i potiču velike obitelji. I onda nekako oni bračni parovi koji su otvoreni životu i možda i žele imati veliku obitelj, a trenutno to nisu u mogućnosti, se nekako osjećaju zapostavljeno ili kao da nisu dovoljno vrijedni ili da nešto ne rade dobro. I mi smo u nekoliko navrata razgovarali baš i sa svojim župnikom o tome i on je rekao kako su mu ti parovi stvarno na srcu i da razumije važnost zapravo cijele te tematike i zato je bio toliko otvoren da se naši susreti održavaju i u prostorima naše župe. Tako da evo, mislim da baš treba o tome govoriti i sa oltara možda malo više. Ako nam možete reći o kojoj se župi radi? Župa Svetog Leopolda Bogdana Mandića ovdje u Voltinom. Evo, s obzirom na svoje bračno iskustvo koje je već bogato i vrijedno i upoznali ste mnoge bračne parove i obitelji, što biste vi rekli da je potrebno ili nužno za jedan dobar i uspješan brak ili za jednu dobru i sretnu obitelj? Jesu li to zbilja samo djeca ili ima nešto više? Mislim da je jako važno imati iskrenu i otvorenu komunikaciju i da zapravo jedan drugome uvijek govorimo ono što nam je teško i ono s čime se borimo i da nas ne bude nekako sram jedan pred drugim, nego da uspijemo nadvladati i sve te svoje osobne promjene i teškoće. Jer djeca su svakako veliki blagoslov i ja nekako radeći još od svog fakulteta s djecom vidim da oni donose ogromnu radost, ali isto tako veliku odgovornost i veliku brigu. I nažalost, ako bračni par nije spreman za tako nešto, iako mislim da nikada ne možeš biti ono dovoljno spreman i reći sad sam spreman, ali ako stvari ne funkcioniraju, ako nisu dobro postavljeni temelji, kada ta djeca dođu, ono što ja nekako vidim u praksi, i obitelji kojima smo mi okruženi i obitelji s kojima radim, često tu nastaju još veći problemi jer se djeca znaju staviti na krivo mjesto, ono, stavi se nekako krivi redoslijed i naročito ako se djeca čekaju dugo godina, kada to dijete napokon dođe u obitelj, imam osjećaj da se često puta gleda na to dijete kao na neko malo božanstvo, kao na nešto što će sad biti rješenje svih teškoća koje taj bračni par imao i odjednom će sve stvari super funkcionirati, a nažalost u praksi to nikako nije tako. Tako da evo, nas dvoje mislim da smo prošli neke teme i neke razgovore za koje ne bismo imali vremena prolaziti da smo dobili dijete u prvoj godini našeg braka i mislim da bi na puno polja bilo dosta veliko rasulo i u našoj komunikaciji i funkcioniranju. Ovako smo se zaista promijenili na puno sfera i veselimo se evo svemu što je Bog za nas dalje pripremio. Ja bih se još samo htio nadovezati na ovo pitanje. Matea je uvijek bila jako komunikativna, jako je sve morala verbalizirati. I u našem braku je to na početku bilo meni zanimljivo, ali ono nekad nisam jednostavno mogao slušat, ali sam naučio s vremenom slušat. Žena jednostavno mora reći i tako si olakšat. Pa sam evo to naučio kroz te godine braka. Ona je meni dala više prostora jer je shvatila da jednostavno muškarcu, odnosno meni evo, treba jedno određeno vrijeme u danu da budem sam, da uđem u tu svoju pećinu, takozvanu u koju niko drugi ne smije ući.
I to je ono meni dovoljno 15 minuta dnevno da se onako ja na svoj način odmorim od svega. Isto tako, naučili smo te razlike između muškarca i žene koje su onako ključne za dobro funkcioniranje. U komunikaciji najviše možda. Mislim da je to onako jedna lijepa stvar koju smo uspjeli zajedno postići. Na početku ste spomenuli, Anto, Franjevačku mladež. Danas ste članovi OFS-a. Kako je krenula vaša veza i uhod sa Svetim Franjom? Moja veza sa Svetim Franjom je puno dublja nego što sam ja to uopće znao. Dakle, moj djed je uvijek kad se molio, molio se Svetom Franji. Ja nisam znao ko je taj čovjek. Znao sam da je svetac kojeg sam tek kasnije 2007. Upoznao, odnosno počeo učiti o njemu kad sam postao član Franjevačke mladeži. I tako 7 godina, pa onda još 7 godina i evo nas ovdje. Tako da već 14 godina sam član te Franjevačke obitelji, što mi jako puno znači u životu, jer smo jako puno naučili od njih, o toj Franjevačkoj duhovnosti, o jednostavnosti, o važnosti siromaštva, važnosti svih kreposti općenito. Upoznao sam puno dragih svećenika, fratara s kojima sam i dalje i dan danas u lijepim prijateljskim odnosima. I oni su nekako obilježili naš život. Evo za kraj, što biste izdvojili kao najvažniju poruku koju želite da naši gledatelji prime od vas? Mislim da svaka obitelj ima neku svoju poruku i ovo što ste danas mogli čuti od nas je samo jedna od nizu lijepih stvari, lijepih blagoslova i promjena koje Bog čini u svakoj obitelji. Mogli smo vidjeti ove godine na križnom putu iz Rima kako nam je Papa lijepo dao priliku da dočaramo svaku posebnu obitelj. Zapravo bi nekako svima rekla da je važno da budemo otvoreni za različitost, da se ne uspoređujemo s drugima, da se nekako iz dana u dan predajemo Božjoj volji, njegovom vodstvu i da ne mislimo da mi možemo bolje skrojiti naše živote prema svojim planovima nego što on to još od vječnosti za nas zna. Budimo u nadi postojani, u ljubavi otvoreni za druge i zajedno budemo u molitvi. Anto, biste li vi još to dodali? Poručio bih svim muškarcima, muževima, da svoje žene vole, da im pokažu ljubav na način da im kažu volim te. Evo, kao što sam ja Matej rekao, ja sam tebe oženio, ne da mi rađaš djecu, ne da mi budeš sluškinja u kuhinji, nego sam te oženio jer te volim, jer sam tu za tebe u svim situacijama, u dobru i zlu. I zbilja, nekad je teško razumjeti ženu, teško ju je prihvatiti sa svim svojim stvarima koje ona donosi u brak, ali upravo u ovome što je Mateja rekla, u zajedničkoj komunikaciji i komunikaciji s Bogom, a to je u molitvi, sve se rješava i sve se nekako okreće u jednu oazu mira, blagoslova. I evo, na kraju bih samo rekao da je važno da muškarac voli ženu. Mateja i Anto, puno vam hvala. Hvala vama. Dragi gledatelji, vjerujemo da je ovo bilo jedno vrijedno svjedočanstvo vjere i nade. Hvala što ste bili s nama i do idućeg puta srdačan pozdrav.